se nešto, jel se gradi, cijene? Pa, dobro, tržište nekretnina se sada usporava, promet nekretninama usporava, što je zapravo naznaka promjena trendova krajem ove godine i početkom sljedeće. Cijene su rasle, ali po bitno manje stopi nego što je to bilo prethodnih godina, tako da vidimo usporavanje tržišta i promjene nekih trendova koji se razvijati u naredne 2-3 godine. Što znači usporavanje? Usporavanje znači da je pad prometa, znači usporavanje znači pad broja transakcija. Za usporedbu za prvo polugodište ove godine na odnosu na prvo polugodište lani je pad prometa 9%. Rast cijena se usporava, mi smo prošle godine imali dvoznamenkasti rast cijena, ove godine je to naravno jednoznamenkasti, sve cijene i dalje su rasle ove godine, ali po bitno manje stopi. Evo, čujemo na Jadranu cijene negdje lete u nebo, 16.000 eura, je li to normalno? Pa ne, nije. Cijene kojima se priča, mi stalno na to ukazujemo da cijene koje su iskazane u oglasima i tražene cijene nisu jedno realizirane cijene. Realizirane cijene su bitno manje i ne realizira se sve što se prodaje, tako da vidjeli smo i na padu prometa da ono što se govori o cijenama, da su cijene, ako su previsoke, više ne dobivaju prema zahtjevima prodavatelja, tako da treba razlikovati cijene i nekretnine lokacije. Uglavnom, treba gledati realizirane cijene, ne tražene cijene. Danas smo kao Hrvatska gospodarska komora organizirali forum, jesenski forum nekretnina, gdje vidite da je eminentna prisutnost preko 600 poduzetnika koji se bave nekretninama. Što reći o nekretninama, dakle, događaju se cikličke pojave, dakle, razdoblje unazad 2-3 godine i obilježil veliki rast i prometa i izgradnje infrastrukturnih nekretnina i stambenih nekretnina u Hrvatskoj. To proteklo razdoblje isto tako su obilježile niske kamatne stope i bježanje investicija u stambeni dio i stambene nekretnine. Isto prošla godina, kraj godine, pod pritiskom zamjene kune u euro, došlo je do viška novca, dakle viška kuna, koji su mnogi pokušali investirati radi dugoročne praktičke opstojnosti u nekretnine. Danas je na sceni sasvim obrnuta situacija. Banke su počele pod pritiskom narodnih banaka i Hrvatske i Europske unije dizati kamatne stope i dolazi do pada interesa, budući da nekretnine više nisu toliko pogodne kao investicijski kapital. Cijene kapitala rastu, Hrvatska je otvorila neke druge kanale, dakle obveznice, zapise u koje ljudi mogu viškom investirati. Ali trendovi, dakle, još uvijek zbog nestašica dobrih, novih nekretnina, posebice u gradu Zagrebu, u Jadranskoj Hrvatskoj, nekretnine drže cijenu. Ali kao što je Dubravko rekao malo prije, događa se ipak usporavanje i volumena i cijena. Vjerujemo da će u budućnosti gradnja u Hrvatskoj i zbog ove velike investicijske gradnje putem europskih fondova, a i gradnja dobrih nekretnina u gradovima biti potentna i da će u budućnosti zadovoljiti tržište. Pad u broju transakcija u gradu Zagrebu je čak i veći u prvoj polovini ove godine u odnosu na isto razdoblje prošle. To nam pokazuje da je nedovoljno ponude po priuštivim cijenama, po onima po kojima građani, pogotovo prosječne platežne moći, više mogu kupovati. Fond starogradnje postaje sve više substandardan, nedovoljne nekretnina koje zadovoljavaju potrebe modernih kupaca. Vlasnici imaju previsoka očekivanja oko cijene svojih stanova. Zadnjih par godina je bilo puno faktora koji su gurali kupce i omogućavali da kupujemo čak i previsokim cijenama. To je bio APN, relativno niske kamatne stope, inflacija koja je gurala građane da kupuju nekretnine i na taj način štede, čuvaju vrijednost novca. Međutim, tih faktora sada više nema. Inflacija je u stvari osiromašila građane, kamatne stope rastu i kao što kažem, jednostavno je nedovoljno nekretnina na tržištu. Govorit ću vam moje današnje predavanje se odnosi na izradu stambene politike Hrvatske kao srednjeročnog
akta strateškog planiranja koje zapravo tangira sve društvene slojeve i sve društvene segmente od gospodarstva, razvoja graditeljstva do populacije našeg stanovništva, iseljavanja i onih problema koje imamo u društvu. Stambena politika je trebala već biti napravljena puno ranije, ali eto, sazrilo očito vrijeme da se donese odluka, da se krene u taj posao i mi smo već mjesecima radimo na tom projektu. Dosta podataka smo sakupili, dosta ideja, dosta zanimljivih rješenja. Pozdravljam cijeli naš tim trgovine iz Hrvatske gospodarske komore koji je pomogao organizaciji 36. foruma poslovanja nekretninama. Poštovane dame i gospodo, uvaženi gosti, predavači, a posebno svi vi, gospodarstvenici i posrednici u prometu nekretnina, radi kojih i organiziramo ovaj forum. Iznimna mi je čast pozdraviti vas ovako u velikom broju u ime Hrvatske gospodarske komore i u svoje osobno ime. Na početku, budući da je među vama ovih dana ima tvrtki i kompanija obrta koje slave godišnjicu, želim vam svima zahvaliti na vašem doprinosu koji ste dali i sebi svim zaposlenicima i općenito Hrvatskoj koji radite s nama, čestitam godišnjicu. Isto tako moram reći, naša draga prezenterica Lana, dopredsjednica udruženja u Hrvatskoj gospodarskoj komori i predsjednica u Komori Zagreb udruženja nekretninama. Ima danas rođendan, pa u ime HGK. U tome, Hrvatska gospodarska komora stoji na raspolaganju s dostupnim mehanizmima koji mogu pomoći postizanju boljih financijskih i gospodarskih rezultata s ovog poslovanja i svog poslovanja Hrvatskog gospodarstva.